Kako zaustaviti iseljavanje mladih iz Bosne i Hercegovine, tema je naših sljedećih reportaža. Idemo prvo u Kupres, strateški iznimno važan grad za Hrvate, koji razvojnu perspektivu ima u poljoprivredi i turizmu. Marko Mikulić. Ime Kupres prvi put spominje se u darovnici posljednjeg bosanskog kralja Stjepana Tomaševića, pisano je na Bobovcu 19. rujna 1461. godine. Tog datuma Kupres slavi Dan općine. Svečano obilježavanje počelo je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na središnjem spomen obilježju poginulim braniteljima, a nastavljeno svečanom sjednicom općinskog vijeća na kojoj je načelnik općine predstavio dosadašnji rad te buduće planove. A proširit ćemo ove staze, povećati kapacitete, to je ono što imamo budućnost. Imamo budućnost u toj poljoprivredi i danas smo čuli u razvoju ruralnog turizma. To su naše komparativne prednosti Kuprese koje imamo. Postoji samo taj problem kako privući mlade ljude, kako dovesti investitore da na Kupresu napokon imamo nešto sa čime se možemo podičiti, a to je da imamo sutra neku tvornicu koja bi se bavila finalnom proizvodnjom, najpriličnije da to bude drvo. Za svoj rad načelnik je imao podršku i viših razina vlasti. Vidjeli smo da općinski načelnik u suradnji sa svojim vijećnicima, znači u jednoj sinergiji zakonodavne izvršne vlasti, a napose u sinergiji sa višim razinama vlasti je uspio realizirati mnoge projekte iz nadležnosti lokalne zajednice. Od onih koji se tiču osnovnog obrazovanja, športa, putne infrastrukture i cestovne, zapravo svega onoga što znači život na ovom prostoru i na prostoru ove općine. Hrvati iz Hrvatske i Hrvati u Bosni i Hercegovini kroz povijest uvijek su bili povezani, a tako bi trebalo biti i dalje. Spomenuo sam u svom govoru, dakle, protekle dane, da ne kažem godine, oslobađanja i borbe za Bosnu i Hercegovinu, borbe za Kupresku visoravan. Tad smo bili zajedno. Tad su moji susjedi, pa malte ne iz moje ulice, iz Vukovara, bili ovdje. Ali isto su tako bili u mom Vukovaru Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Danas u ovom kontekstu politike, izbora, svega onog što se događa, moramo jedni druge držati, moramo jedni drugi pomagati, a to najbolje možemo ukoliko ostanemo tamo gdje smo rođeni. Da bi se to dogodilo, trebamo stvarati uvjete, omogućiti djeci da se mogu školovati, omogućiti djecu dobar sustav, kvalitetno obrazovanje, dakle kvalitetnu medicinsku skrb, sve ono što je potrebno čovjeku za dostojanstven život. Državni tajnik Milas istaknuo je potrebu jedinstva Hrvata na predstojećim izborima. Treba i danas kao i uvijek govoriti o onome što je bilo, a okrenuti se budućnosti, dakle vrlo blisko koja dolazi 2. listopada, govorimo o izborima i svi zajedno kako imamo jednu, dakle, kandidatkinju za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, tako doista moramo izaći svi kao jedan i dati Hrvatima ruku kako bi kao Hrvati ostali i nastavili ovdje živjeti. Općina Kupres ima veliki turistički i gospodarski potencijal. Na lokalnoj vlasti zadaća je omogućiti ostanak mladih ljudi i povratak raseljenih Kuprešaka na svoja ognjišta.